Dobran večer u Dnevniku, evo što donosimo. Tužna obljetnica u Lovasu, polaganje vijenaca i zapaljenih svijeća obilježena 21. obljetnica okupacije sela. Nema gužvi oko rješavanja papirologije za legalizaciju stambenih objekata. Iako je rok do kraja lipnja sljedeće godine, a divlje gradnje ima i u Vinkovcima, građani ne žure s postupkom legalizacije. Dani kruha, dani zahvalnosti za plodove zemlje, domaćin županijske smotre ove godine privlačka osnovna škola Stjepana Antolovića. Izaslanstvo Vukovarsko-srijemske županije predvođeno županom Božom Galićem boravi u trodnevnom posjetu Briselu na tradicionalnoj manifestaciji Otvoreni dani regije i gradova Open Days 2012. Svrha manifestacije je na jednom mjestu zbližiti političke predstavnike, osobe koje donose odluke, stručnjake i ljude iz prakse koji se bave pitanjem regionalne politike s bankarskim i poslovnim sektorom, organizacijama civilnog društva, znanstvenim ustanovama, EU institucijama i medijima kako bi se raspravili zajednički izazovi s kojima su suočeni europski gradovi i regije, te iznjedrila moguća rješenja za daljnji razvoj. U nastavku poslušajmo što nam je telefonom rekao Vukovarsko-srijemski župan. Ovih dana se održavaju dani otvorenih vrata u Briselu, dani regija i gradova. I mi smo iskoristili to vrijeme da odradimo niz poslova. Imali smo sastanak sa predstavnicima Osječko-baranjske županije u prostorima razvojne agencije gdje smo potpisali sporazum o korištenju tog prostora, a i u zajedničkoj suradnji u Briselu. Zatim smo imali sastanke u odboru regija gdje smo imali u odboru regija sa predstavnicima još nekoliko župana i predstavnicima naših u odboru regije, naših predstavnika zajednice županija, zatim sudjelovanje u radionicama i svega u odboru regija vezanim za kohezijsku politiku 2014-2020. godine i naša razna agencija koja je s nama Hrast i Fond za obnovu razvoj grada Vukovara i naš odjel za europske integracije i europske fondove. Zatim smo u Europskom parlamentu vezano za izvješće parlamentarna o spremnosti Hrvatske za ulazak u Europsku uniju. Bili smo sudionici odbora, parlamentarnog odbora Hrvatske gdje su izvješće davali o stanju situaciji Hrvatske do ulaska u Europsku uniju. Danas smo imali i sastanak u veleposlanstvu našeg veleposlanika gospodina Nobila u belgijskom veleposlanstvu i smo govorili bilateralne razgovore, mogućnost zajedničke suradnje na europskim projektima Kraljevine Belgije i naše županije gdje će nam otvoreno pomoći gdje to bude trebalo u određenim projektima. A evo i danas imamo i još pripremamo sastanak sutra u stalnoj misiji naše komisije pri Europskoj uniji sa veleposlanikom u stalnoj misiji Hrvatske pri Europskoj uniji u Briselu s gospodinom Drobnjakom o suradnji, a zatim isto tako sastanak sa Baden-Wittenbergom pokrajinom Njemačkom koja ovdje ima stalno svoju postavu u Europskoj komisiji. Isto tako u suradnji kroz Dunavsku strategiju i zajedničke projekte koje bi Baden-Wittenberg zajedno sa nama i našim razvojnim agencijama mogao pripremati u bilateralnim odnosima zajedničkih projekata, što u svakom slučaju u programu, operativnom programu za korištenje fondova postoji, što se moramo pripremati za sljedeću godinu. Tako da je dosta bilo sadržajno i ova sutra nakon sastanka se vraćamo nazad, ali obogaćeni iskustvom i znanjima i bilo je iz cijele Europske zajednice, Europske unije, dosta regija iz Hrvatske, više županija, više raznih agencija i evo to je prerastao u tradiciju da se u cijelu svake godine od regija i gradova sastaje, izmjenjaju mišljenja svoja i plan i program puta za pripremu za fondove Europske unije u sljedećem periodu, prije svega evo za period 14. i 20. godina, financijski plan i program.
10. listopada zauvijek će ostati urezan u sjećanja Lovašana. Točno prije 21 godinu ovo je mjesto prošlo tešku ratnu priču s tužnim pojedinačnim sudbinama. Nakon što je selo palo u ruke srpskog agresora, vrlo brzo započela su zvjerska ubojstva mještana, progonstva te uništavanje sela. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na groblju i u središtu mjesta preživjeli stanovnici i svjedoci vremena još jedanput odali su počast svim palim braniteljima i civilima. Žitelji Lovasa zauvijek će pamtiti mjesec listopad, mjesec koji je promijenio sliku i povijest mjesta, a njegove stanovnike ostavio zauvijek obilježene. Sjećanja na kalvariju koju su prošli zahvaljujući zvjerskim činovima srpskog agresora nikada neće biti izbrisana. Istjerali su nas tako ruke na leđa i svi na beton u dvorištu. I onda su nas ispitivali, a redom su ubijali. Taj dan je jako strašan i težak. Evo baš kao ovaj današnji, i kišica je rosila i valjda i nebo plakalo za tim svim ljudima i za svima nama koje smo to tako doživjeli. Svaka ulica, svaka kuća, svaki kutak općine Lova svakodnevni je podsjetnik ovim ljudima na žrtvu, ali podsjetnik na vječnu zahvalnost za goli život koji su uspjeli spasiti. To je grozno bilo. Od njih, šta ja znam, nije i bilo ni 10%, ne je ni toliko i bilo u Lovasu, a mi smo morali svi bježati. Jer oni su bili šefovi tada. Užas jedan da su toliko nasilja se pravilo na ovo naše malo mjesto, mjesto koje ničim nije to zaslužilo i ništa nije poduzimalo u smislu nekih akcija da bi eto taj neprijatelj i ta srbočetnička vojska napravila to zlo u Lovasu. Na oltar domovine iz općine Lovas 87 je građana položilo svoje živote. Od toga ih je 85 iz Lovasa, a dvoje iz Opatovca. Još tri osobe vode se kao nestale, dvije iz Lovasa i jedna iz Opatovca. Presuda za 13 krvnika na ukupno 128 godina zatvorske kazne, donesena u lipnju ove godine, još uvijek je razlog nezadovoljstva mještana. Za ovo zlo što se dogodilo, kazna je preblaga. Oni nisu dobili kaznu onu koju su trebali dobiti i koju su zaslužili. Jer meni je jako teško danas govoriti o ovome. Naravno da nikad ne može biti zadovoljna onim presudama koje su izrečene, jer one su zaista minimalne, ali i mali broj je obuhvaćen tom samom presudom. Nadamo se da je, jer su u tijeku ispitivanja otvorena mnoga nova ili i otkrivena mnoga nova imena koja su sudjelovala u zločinima, privođenjima, tako da će biti prostora po izjavama i sutke u Beogradu za nove optužbe, mi se nadamo uskoro, i da će i oni biti privedeni licu pravde. Na relativnoj pravdi unatoč gubitak ovih ljudi ne može nadomjestiti ništa. Ostaje tek samo želja za očuvanjem uspomene na sve žrtve Lovasa u Domovinskom ratu, koju će nastaviti poštivati i najmlađi žitelji ovog mjesta. U privatnoj osječkoj gimnaziji Gaudeamus predstavljen je novi projekt, odnosno program Integrirana radionica za djecu od 3 do 10 godina, što je kruna 10-godišnjeg postojanja ove obrazovne ustanove. Gaudeamus je razvio integriranu igraonicu namijenjenu predškolskoj i školskoj djeci od 3 do 10 godina. Na temelju najnovijih istraživanja u procesima učenja i pamćenja u jedan je program spojen engleski jezik, njemački jezik, informatika, glazbena kultura te brbljaonica. Osim stjecanja novih spoznaja, radi se i na razvijanju radnih navika, kreativnog mišljenja te stvaranja samoodgovornosti već kod djece predškolske dobi. Program je izrađen u obliku mobilnih aplikacija dok će se nastava izvoditi na tabletima. Predviđeno trajanje programa je 2x1, odnosno 87,5 sati. Nakon 10 godina stvaranja zaokružili smo jednu priču naše integrirane igraonice. Znači, program je namijenjen djeci od 3 godine do završetka osnovne škole. Znači, na bazi učenja engleskog jezika učimo sve ostale elemente. Znači, završili smo sa programiranjem, odnosno kompletan program je sad izvodi se i na iPadima. Tako da učeći engleski jezik odnos automatski vodi ka osvajanju činjenica iz informatike, znači svih potrebnih kompetencija. Radi se na visokom stupnju socijalizacije, odnosno pravila igre.
Kroz prve 4 godine djeca će se isključivo igrati. Cilj je probiti socijalizaciju kod svakog djeteta, istaknuto je na konferenciji za novinare. Program se započinje provoditi, a svaka od 3 faze obrazovanja koje on obuhvaća traje 4 godine. Krajnji je cilj polaganje Cambridge ispita i razvoj logičkog razmišljanja. S obzirom da program ide 2 puta tjedno po 75 minuta, dobijamo dinamiku od 5 do 6 igrica u tih 75 minuta. Djeca direktno uče činjenice na taj način. I u biti sa ovim pričom završavamo projekt usvajanja činjenice. Nakon toga ulazimo u program brendiranja. Znači, malo je čudno sa djecom od 3 godine govoriti o brendiranju, međutim, djeca jako dobro znaju šta hoće. Djeca će tako komunicirati na engleskom jeziku sa usvojenih 300 do 400 riječi, svladaće informatiku koja će im biti dovoljna za opće obrazovanje do završetka fakulteta. Isto tako, mališani će naučiti i stvarati mentalne mape, a ono što je vrlo važno je prilikom pisanja domaćih zadaća, roditelji neće morati sjediti kraj djece. Bit svega je da će se djeca obrazovati i uživati igrajući se i svladati engleski jezik u ranoj dobi, a ne kao pojedini sa 20 godina života. U obrazovanju je važna uloga pedagoga. Oni iz područja Vukovarsko-srijemske županije danas su se okupili na pedagoškoj tribini koju je organizirao Hrvatski pedagoško-književni zbor Vukovarsko-srijemske županije. Slijedi pregled ostalih vijesti. Ova jesenska pedagoška tribina uobičajeno se organizira povodom Dana učitelja unazad 10 godina. Na današnjoj su vukovarsko-srijemski pedagozi okupljeni u strukovni zbor mogli čuti predavanja o raznim temama iz područja odgoja i obrazovanja, sažiranju pripravnika, napredovanju mentora i jezičnim kompetencijama odgojno-obrazovnih radnika. Također predstavljen je i novi broj 2004. godine utemeljenog časopisa za teoriju i praksu odgoja i obrazovanja. Koji je izašao kao publikacija u kojoj su sadržani stručni radovi učitelja i odgojitelja. Otvarajući svoje stranice širem krugu prosvjetnih djelatnika, časopis je zauzeo istaknuto mjesto u našoj županiji, a i susjednim Osječko-baranjskoj, Brodsko-posavskoj i Požeško-slavonskoj županiji. Vinkovački gradonačelnik dr. Mladen Karlić danas je primio roditelje 50 rođene djece koji su u gradu podnijeli zahtjeve za isplatu novčane naknade temeljem socijalnog programa grada Vinkovaca. Osobno im je uručio novčanu naknadu od 1000 kuna za svako novorođeno dijete. U Vukovarskom hotelu Lavo održana je radionica o zajedničkoj poljoprivrednoj politici EU. S obzirom da je povod radionice 50. obljetnica utemeljenja zajedničke poljoprivredne politike, na radionici je govora bilo i o njenom nastanku i povijesti, ali i budućnosti nakon prijedloga novog zakonodavstva, odnosno reformskog paketa za ZPP nakon 2013. godine. Glavni cilj radionice je informirati nazočne poljoprivrednike i institucionalnu javnost o mogućnostima korištenja postpristupnih fondova EU za poljoprivredu i ruralni razvoj. Sudionici skupa bili su predstavnici obiteljskih gospodarstava, lokalnih akcijskih grupa te stručnjaci nadležnih službi i institucija. Govorilo se o zajedničkoj poljoprivrednoj politici sa aspekta izravnih plaćanja, na koji način se ova politika mijenjala u zadnjih 50 godina. Bilo je nekoliko reformi i najznačajnija je posljednja u 2003. gdje je naglašeno da su više nisu vezana plaćanja, odnosno nisu više izravna plaćanja, nego se promijenio taj oblik i dan je jedan osvrt na proizvođačke organizacije, kako one funkcioniraju na primjeru Nizozemske i Belgije i na koji način i se potiče od strane i našeg ministarstva poljoprivrede, naše poljoprivrednike, naše proizvođače prema udruživanju proizvođačke grupe, odnosno proizvođačke organizacije. Od 12. do 14. listopada u Bizovačkim toplicama pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede bit će upriličen 18. međunarodni sajam Agrozemlja, tijekom kojega će se u subotu 13. listopada održati i prvi festival kukuruza u suradnji s Poljoprivrednim fakultetom Osijek. Iako je rok do kraja lipnja sljedeće godine, a divlje gradnje imaju Vinkovcima, građani ne žure s postupkom legalizacije. Nema gužve oko rješavanja papirologije. Govore o legalizaciji i potrebnim koracima koje trebaju poduzeti vlasnici nezakonito izgrađenih objekata bilo i na tribini održanoj u organizaciji HDZ-a.
Zakon o postupanju s nezakonito izgrađenim zgradama donesen je nakon Zakona o postupanju iz 2011. radi pojednostavljenja postupka legalizacije i smanjenja zahtjeva prvenstveno prema manjim objektima. Prvi rok za legalizaciju bespravno izgrađenih objekata je do 31. prosinca ove godine za one građevine za koje je pokrenut postupak od strane građevinske inspekcije. Vlasnici takvih nekretnina moraju podnijeti, zapravo bilo bi jako dobro da podnesu zahtjev do 31.12.2012. godine, jer nakon tog roka više neće biti moguće legalizirati nezakonito izgrađene zgrade, što znači da će ići postupak rušenja. Drugi rok koji je izuzetno važan za legalizaciju jeste 30. lipnja 2013. godine, do tada svi ostali vlasnici nelegalno izgrađenih zgrada moraju podnijeti zahtjev ukoliko žele da se zadrže njihove nekretnine. Nezakonito izgrađena zgrada, nelegalni objekt je zgrada ili rekonstruirani dio postojeće zgrade izgrađen bez akta kojim se odobrava građenje, odnosno protivno tom aktu. Ta je zgrada vidljiva na digitalnoj ortofoto karti u mjerilu 1:5000 Državne geodetske uprave izrađeno je na temelju aerofotogrametrijskog snimanja Republike Hrvatske započetog 21. lipnja 2011. pojasnila je Sanković. Sve ono što nije, što je građeno zaključno sa 15. veljače 68. godine smatra se legalnom. Sve ono drugo za koje nema dokument za gradnju smatra se da je nelegalno. Ono što ima nakon 15. veljače 68. godine ima akt za gradnju su legalne građevine. Problema u bespravnoj gradnji nema samo u priobalju, već i na području grada Vinkovaca gdje je izgrađen veliki broj objekata koji će se legalizirati. U suprotnom, bageri stižu na teren. Ako govorimo o zgradama nelegalnim, stambenim ili drugih namjena, mi njih za sada imamo na spisku oko 270 i nešto. To je jako malo. Mi smo svjedoci da toga ima puno više, međutim govorimo o zgradama. Ali budući da se ovaj puta mogu legalizirati i pomoćne zgrade, onda doista smo svjesni da toga ima. Ono što je iznenađujuće jeste pritisak, ali ne toliki koji je za očekivati, jer znamo da gotovo svako dvorište ima neku pomoćnu zgradu koju bi trebalo legalizirati. Privlačka osnovna škola Stjepana Antolovića bila je ovogodišnji domaćin županijske smotre Dani kruha, Dani zahvalnosti za plodove zemlje. Na smotri u okviru koje se predstavilo 20 odgojno-obrazovnih ustanova s područja Vukovarsko-srijemske županije, prikazano je ono najljepše iz tradicije naših starih, priprema kruha i proizvoda od brašna na način kako su to radile naše bake i djedovi. Štandovi u školskom dvorištu, nošnje, srpovi, brašno i krušne peći samo su mali dio onoga što su pripremili učenici za županijsku smotru Dani kruha, Dani zahvalnosti za plodove zemlje. Ovogodišnji domaćin i prošlogodišnji pobjednici županijske smotre, osnovna škola Stjepana Antolovića posebno se pripremala za veliki dan slavlja kruha našeg svagdašnjeg. Veliki je trud bio do današnjeg dana. Mnogo je ruku ovdje radilo od 4. mjeseca. Znači sve ovo što ste vidjeli, sve žitarice, klasja, plodove, sve smo mi to skupljali od 4. mjeseca. Ništa se manje pripremili nisu niti sudionici ovogodišnje smotre. Svaka je škola i svaki štand odisao tradicijom. Prijavilo se 20 sudionika, 14 osnovnih škola, 3 srednje škole, 2 doma i naš vrtić. I ovdje su nam, što bih posebno htjela naglasiti, gosti iz Tavankuta, iz osnovne škole Matija Gubec. Ocjenjivački sud ovogodišnje smotre nije imao niti malo lagan zadatak, ipak odabrati su morali. Najboljima u kategoriji osnovnih škola proglašena je osnovna škola Mato Lovrak iz Županje. Mi predstavljamo, znači, da je voda važna dok su i suše i da je važna u Slavoniji i damo jednoga, onaj mlin i Slavoni općenite i Županjevi. Kada je riječ o srednjim školama, najbolje su se predstavili učenici iz Vukovarskog doma. Uz rasko štanda, prepunog raznolikih krušastih proizvoda, nedostajalo nije niti pjesme. Pa naravno, najveselije. Pa imamo znači, sve domaći proizvodi, jučer pravljeni od kiflica, gužvara, svega. Evo, moramo primijetiti da je svako zadužen za jedan dio posla, ili tako? Pa da, svako ima svoju obavezu. I svatko od ovih sudionika ima obvezu očuvanja običaja naših starih, jer miris kruha pripremljenog po izvornoj recepturi blago je slavonskog kraja. Na kraju smo dnevnika, hvala što ste večeras bili s nama. Do sutra, doviđenja.